Dok je na jednoj strani život u kući privilegija, na drugoj ne prestaje borba za što bolju iskorišćenost svih kvadrata i datog prostora u malim stanovima. Evo kako je na taj izazov odgovorio dizajner interijera Nikolas Gardi, koji je renovirao stan od 49 kvadrata u Sidneju. Jednosoban stan od 49 kvadrata može djelovati veoma prostrano ako se ostvare tri ključna cilja. Prvo, mora biti dobro osvjetljen. Drugo, mora biti funkcionalan. I treće, skladištenje stvari mora biti dovedeno do savršenstva, kaže Nikolas Gardi, dizajner interijera. Primjenjujući ovaj koncept, Nikolas je postigao sva tri cilja prilikom renoviranja stana od 49 kvadrata u Sidneju. Stan se nalazi u zgradi iz 60. godina prošlog vijeka i jedan je od 18 sličnih u istoj građevini. Pristupajući renoviranju, Nikolas je odlučio da sruši nekoliko pregradnih zidova postojećeg stana. Uklonio je zid između dnevne i spavaće sobe, a za prostor za spavanje je prenamijenio nekadašnje kupatilo. Kupatilo je smjestio u prvobitnoj perionici, odnosno laundriju. Prostor gdje je bila spavaća soba namijenio je za art sobu i gostinjsku sobu po potrebi. U centralnom dijelu stana dizajniran je veliki garderober, odnosno skladišni plakar za sve. Izmijenio je stolariju i obezbijedio više svjetlosti u stanu. To je stvorilo osjećaj većeg prostora i prijatan boravak u interijeru. Nikolas je naročito ponosan na ono što se pokazalo kao posebno funkcionalno rješenje, a to je veliki ugradni plakar u koji su stale sve stvari stanara, uključujući i mašinu za pranje rublja. Cijeli plakar je obložen ogledalima, što interijer vizuelno čini još prostranijim. Kuhinje i prostor za ručavanje su ostali na istom mjestu i tu, sem novih elemenata i namještaja, nije bilo većih intervencija. Kupatilo je u odnosu na stara, klasična, dobilo nova, praktičnija klizna vrata koja štede prostor. Pored detalja i dekorativnih predmeta na samom rubu ekstravagancije, Nikolas je u ovaj prostor unio i veliki broj biljaka koje ga dodatno čine prijatnijim za boravak. Biljke su našle mjesto čak i u kupatilu. Art studio se u svega nekoliko poteza, poput izvlačenja skrivenog kreveta, pretvara u gostinjsku sobu, a privatnost gosta se obezbjeđuje navlačenjem netransparentne zavjese. Na kraju je uz nekoliko jednostavnih rješenja i pametno postavljene rasvjete, Nikolas Gardi stvorio miran i prozračan prostor i napravio pravi umjetnički studio od ovog stana.